Dakle, Nino i Božo su rekli, dakle, ono što je meritum ove priče, ja ću reći ono što mi namjeravamo napraviti u ovom vremenu koje je pred nama. Svi znate da oporba nema puno mogućnosti, dakle, kada se radi o istragama koji su u tijeku, ne možemo pokrenuti istražno povjerenstvo, a znate da nam za istražno povjerenstvo treba i 76 ruku, pitanje je bili vladajući na to pristali, ali otvorit ćemo razgovore s ostatkom oporbe oko mogućeg pokretanja jednog šireg istražnog povjerenstva koje bi se bavilo INA-om. INA se nije krala samo u ovih godinu dana gdje su ovi genijalci ukrali više od milijardu kuna. INA se sustavno potkrada godinama. Sjetite se bijelih noći i SDP-a koji je počeo predaju INA-e Mađarima. Sjetite se Ive Sanadera i predaje upravljačkih prava na jedan koruptivan način, što je potvrdio i Vrhovni sud kada je potvrdio presudu Ivi Sanaderu, Hernadiju i HDZ-u. A čovjek koji je izgleda dokrajčio INA-u, i ovdje slobodno možemo govoriti o jednom dilu s Mađarima, jer je nemoguće da članovi uprave mađarski nisu ovo primijetili, jednom dogovoru, dakle, gdje mi nećemo dirati ovo što oni rade, a oni neće dirati ovu našu ekipu koja potkrada INA-u. Nije ni čudo, dakle, da nije ispoštovan onaj dogovor o plinskom biznisu, radilo se sustavno na tome, dakle, da se Mađarska dokopa, dakle, INA-e, a da ovi naši lešinari, hijene, dakle, se u to dobro uklope. Druga stvar koju ću ja kao predsjednik antikorupcijskog vijeća napraviti i razgovarati o modelima što možemo kao antikorupcijsko vijeće. Ne možemo naravno napraviti javno saslušanje i pozvati one koji su sad pod istragom, ali možda možemo na nekakav način otvoriti pitanje ove afere na antikorupcijskom vijeću, koji je jedini odbor u Hrvatskom saboru gdje oporba ima većinu. I treća stvar, dakle, oko onoga što namjeravamo napraviti, ljudi mi pišu, tražite ostavku vlade, tražimo je cijelo vrijeme. Ovo u svakoj normalnoj državi bi značilo da premijer odlazi. Dakle, da vam u tvrtci u kojoj država ima veliki udjel nestane milijardu kuna u jednoj godini, a vi ste postavili članove uprave, članove nadzornog odbora, značilo bi samo jedno, odlazak predsjednika vlade Andreja Plenkovića. I ja kada sam najavljivao ovu konferenciju za medije, rekao sam da ću Andreju Plenkoviću poslati samo jednu poruku. A ta poruka glasi: gukni, golube. Hvala.